Grad Zagreb, Ministarstvo turizma Republike Hrvatske, sponzori HEP, Erste Bank, Zagreb, Croatia, DHS, Butterfly, Iskon, Naf, Hotel Westin, Frank, Aqua Viva, Piromat, City Center, One West, i tako dalje, i tako dalje. Upravo se sprema Buška finala. Dame i gospodo, ostao nam je još samo jedan meč Zagreb Opena 2017. I to šlag na torku velikog turnira. Molimo pozdravite finaliste u pojedinačnoj konkurenciji. Ladies and gentlemen, we come to the last match of this year, 2017, ITTF Challenge Zagreb Opens, the men's singles finals. So please give a warm welcome to the finalists. U današnjem finalu susreću se predstavnik Francuske, 87. igra svijeta, 22-godišnji. Rank number 87, 22-year-old. Tristan Flore, Franc. Njegov protivnik, predstavnik Grčke, 36. igra svijeta, 37-godišnji. Rank number 36, 37-year-old. Već ima status legende, Panagiotis Gionis, Gris. Sucio susjeda. Empire for this match are Roman Kleker i Vladislav Marek, Czech Republic.
I u prvom setu presudilo je iskustvo, možemo reći kvaliteta. Panagiotis Giannis vodi 1-0. 36 igrač svijeta, 37 godina, sjajna fizička sprema, sjajna igra, kvaliteta i ovo je njegova velika prilika da osvoji 20. međunarodno prvenstvo Hrvatske, Zagreb Open 2017. što je nekako i za očekivati, osim ako mladi Francuz ne krene puno bolje i ne uspije napraviti preokret. Vidjet ćemo ostalo, ima još vremena, igra se na 4 dobivena seta.
Uvjerljivo i glatko i drugi set, očito je to igračko jednostavno za sve. U ostalom na ovom turniru izbacio je prvaka Europe od 21. godine, našeg sjajnog Tomislava Pucara. Pucar je igrao odlično, a na kraju je izgubio sa 4-0, iako je nekoliko setova bio vrlo, vrlo blizu. To sve govori koliko je dobar i koliko je jak naš Grk, Panagiotis Tsigionis, sa svojih 37 godina napuzuje da osvoji Zagreb Open 2017. Se dosegu samo 2 seta.
Florent, Banjera 2-1. Sada tek slijedi ona velika prava borba. Vidjet ćemo hoće li pobijediti mladost, mlada Francuza, Flore Tristana ili veliko iskustvo Panagiotisa Gionisa. Kroz možda nekih 20 minuta ćemo znati kada se bude odigralo svi. Pa možda čak i 7 seta, vidjet ćemo koliko će toga biti. U svakom slučaju biti će jako, jako zanimljivo, jer ona prava, prava borba tek sada slijedi. Vidjet ćemo do kraja ko će biti bolji i ko će ove 2017. godine osvojiti 20. međunarodno prvenstvo Hrvatske u stolnom tenisu i podnijeti kući taj veliki pehar, da li u nešto bliže u Grčku ili nešto malo dalje u daljeniju Francusku. Thank you.
Da, to je finale. Tristan Flore, Francuska. Panagiotis, Geonis, Grčka. Bilo je 2-0 za Grka, sada je 2-2. Međutim, moram reći da je Geonis jučer imao jedan strašno težak meč na kraju jučerašnjeg dana. Negdje završio je u kasnim večernim satima kada je sa 4-3 nakon velike borbe dobio Njemca Dudu Benedita. I da li je taj meč možda ostavio malo posljedice na ono sada? Da li je možda došao malo umor i od toga, ili se Vladi Flore 300 toliko ligao da jednostavno mu je krenuo i vidjet ćemo sada, vidjet ćemo što će dalje biti. U svakom slučaju 2-2 biti će velika borba, vjerujem, do posljednjeg seta, do posljednjeg poena. A vi slobodno možete navijati svak za svoga, možete za Francuza, možete za Krka, a možete i do ovo što je najvažnije, dobar, odličan Mingić u Zagrebačkom domu sportova na Zagreb Openu 2017. I sve ovo govorim da kakav dobija savjeta svog trenera.
Thank you.
Grčkoj, Spartanci, pa Atena, povijek se na kraju pobjeđivali, pa je tako se izvukao iz ovih svih silnih problema i naš veliki, najveći Panagiotis Gionis iz izgubljene pozicije, on je taj set na kraju dobio. Bravo Grčka, idemo dalje. Zanimljivo, dok je Grk prima savjeta svoga trenera, francuski igrač, jednostavno nema savjetnika. Očito je dovoljan sam sebi pronalazi način kako da dođe do tih 3-3 i kako da pokuša i on osvojiti ovaj sjajan turnir, zaista sjajan ove godine.
Tour.